Znači, prvo lijepo opustite ramena. Znači, uzmite koji trenutak da malo ulegnete u svoje tijelo, da se usjednete i da se malo opustite. Naravno, provjerite da ste opustili lice, da ste opustili oči. Na onaj skroz mekani način, kao da je ispod njih jedan ugodan prostor. Da su oči u jednom ugodnom prostoru. Isto tako obrazi, naravno, čeljusti, zubi. I sad malo izdužite kralježnicu prema gore i otvorite prsa. I probajte osjetiti svoji prsni koš, svoje grudi. Probajte osjetiti i dah ovdje. Znači, to je centar u kojem zapravo generiramo ljubav. I idemo sada staviti jednu toplinu. Osjetiti jednu toplinu. Znači, krenut ćemo tako da odaberete jednu osobu ili biće za koje vam je lagano davati potpunu bezuvjetnu ljubav. Može. Ako ne možete naći osobu, to je skroz ok. Možete naći recimo jednog malog psića ili mačkicu, neko biće za koje osjećate da je tako nevino i blago da možete potpunu ljubav imati za to biće. Znači, uzmite jedno biće, jednu osobu ili jednu životinju ili biljku. I sad stavite to biće u svoju pažnju. I iz tog toplog srca zaželite neka to biće bude dobro. Neka sada u ovom trenutku bude sretno. Neka bude u miru. Neka bude negdje zaštićeno, na sigurnom, na toplom. Neka to biće bude negdje gdje se osjeća kao doma. Čiste topline u našem srcu, mi iskreno generiramo te misli, povezane sa naravno emocijama, da tako želimo, zaista, zašto ne bismo, da to biće bude sretno i mirno, da bude u ljubavi. Tako dišite nježno u to područje srca dok osjećate te dobre želje za to biće. Punimo svoje srce s tim željama. Mi želimo da bude zdravo, da se energija kroz njega manifestira, da prolazi, da teče, da živi zdravo. Da ima sve što mu je potrebno za zdrav i siguran život. Neka je to biće slobodno od straha, neka je u ljubavi, neka je to biće slobodno od nerazumijevanja,
neka je puno suosjećanjem. Osjetimo suosjećanjem kao energiju akcije, dobre namjere prema nekome, nečemu. Osjetimo to i za sebe isto. Dobra namjera za sebe samim. I tako opušteno dišete. Probajte da ne uđete u nikakvu napetost u srcu, nego dajte više mira, jedna mirna i duboka ljubav. Dok kontempliramo na divna stanja i na želje dobre prema nekom biću. Želimo da je nasmijano, da je veselo. Želimo da one situacije koje teže razumije, teže podnosi, da ima snage u srcu prihvatiti. Da ima načina za same sebe da nekako to riješi i da otpusti nakon što je prošlo. Želimo da je to biće slobodno, da smo mi slobodni otpustiti, da je to jedan drugi životni put. I kada će se naši putevi razići, da možemo to prihvatiti. Sa jednako puno ljubavi kao i kada grlimo ili dragamo to biće. Uzeli smo nekog jako dragog, uzeli smo nekog za koga nam je lagano osjetiti tu ljepotu ljubavi, zato da se napunimo, zato da sada mi vibriramo. Malo, baš probajte doslovno te emocije osjetiti, znači ne samo suhe riječi, nego iza tih koncepata koje pričate, koje izgovarate, možete dodati ako još neki želite. Probajte ostati u vibraciji, u emociji. Neka to biće ima razumijevanja. Neka ima razumijevanje za nas. Neka je dobro, neka je u ljubavi, neka je u miru. I sada osjetimo opet sebe, svoje srce. Osjetimo opet mir i toplinu u grudima dok dišemo nježno u područje srca. Mi želimo za sebe isto takav mir i za druge. I idemo osjetiti sve nas koji jesmo ovdje u prostoriji i svima nama zaželjeti isto tako da smo dobro. Želimo da smo mirni, da imamo razumijevanja i strpljenja za druge ljude, za sebe same. Svi mi koji smo ovdje, svi smo mi na putu, na
tom putu možemo naići na svašta i trebamo imati snage oprostiti. Trebamo imati snage i otpustiti prošlost. Želimo svima koji smo ovdje u ovoj sobi da nismo u strahu, da smo slobodni od brige, da smo slobodni od nesretnih misli. Misli koje nas ne vode sreći, zamjeranja i optuživanja. Neka smo u ljubavi i prihvaćanju. Stavite onaj mekani osmijeh i usjetite da su svi ljudi ovdje zapravo na istom putu. Mi to svi želimo. Želimo jedni za druge i želimo za same sebe. Želimo isto tako razumjeti da već sada jesmo dovoljno dobri. Da je sada najbolji trenutak koji imamo. Mirno dišemo u srce. Najbolje da dišemo sa zahvalnošću da je upravo sada dovoljno dobro. I da je upravo i ovo što je ovdje isto ljubav, prirodno stanje koje možemo prihvatiti. Možemo pažnju još i malo proširiti i osjetiti i ljude koji žive možda u ovom kvartu. Što god oni sada trenutno radili, neka budu u tome mirni, neka probaju prihvatiti bilo što im dolazi na njihovom putu. Neka probaju to prihvatiti sa razumijevanjem, sa suosjećanjem do drugih i do sebe. Neka imaju neki svoj način da žive radosno, odnosno da otpuste ono što im ne treba. Mi njima želimo da budu zdravi, da ne žive u brizi, da su slobodni od straha. Iz jednakog prostora u srcu, na jednaki način želimo to svim ljudima koji žive ovdje u okolini i bićima. Psima, papagajima, macama i malim ribicama. Jer svim tim bićima njihova najveća vrijednost je njihov vlastiti život. I mi to poštujemo. Isto kao što i nama naš. To je sve isti život. Dišemo mirno u srcu i dalje, opuštenog lica. Ostanite mekani. Možete jednaku pažnju, jednaku dobru volju proširiti na cijeli grad. Možda tu već ima sada i puno ljudi koje znate, koji su vam prijatelji, poznanici, obitelj. Zaželite njima isto, da su sada trenutno mirni, neka su u ljubavi, neka su sretni. Neka prihvate. I oni ljudi koje ne znamo. Svi oni, svi njihovi životi, oni svi bi najrađe da mogu na neki način sa sobom biti mirni. I mi im to želimo. Dišemo mirno iz svojeg srca i želimo ljudima cijelog ovog grada da su mirni. Da imaju mali osmeh na licu. Da su veseli.
da nađu način da prihvate ovaj život najbolje što mogu. Sve što nosim. I tako mi zapravo širimo svoju pažnju da shvatimo da su sva bića na istom putu, da svi mi živimo isti život i vibriramo isti život. Možemo osjetiti cijelu Hrvatsku, sve ljude u Hrvatskoj. Sva bića u Hrvatskoj. Medvjeda u Lici i konja i ribe u moru. Ima isto njihov život najvrijedniji i oni isto žive u nekom suživotu sa onima koji su oko njih, isto kao što i mi živimo u suživotu sa ovima nama koji smo oko nas. I iz istog onog prostora kojeg smo generirali za biće koje smo najlakše voljeli, volimo i prihvaćamo sve ostale ljude, sva ostala bića. Jer zašto ne? Probamo biti opušteni. Sva ta srca koja kucaju, taj život koji se manifestira, koji prolazi, koji se stalno prolazi, nova srca koja se rađaju i stara srca koja prolaze. To se trenutačno događa na jako puno mjesta. To se događa zapravo nama i ta prolaznost, to je ta priroda zapravo, taj život. Ok, ne moramo stati, možemo osjetiti da i cijela Europa, mogu svi ljudi biti sretni. Neka budu, zašto ne? Neka u ovom trenutku budu svi ljudi tamo sretni i mirni. Što god da rade, što god da je sada njima prirodno u ovom trenutku. I sva bića koja možda ne možemo ni zamisliti, isto neka imaju barem malo mira, sigurnosti. Neka budu zdrava i sretna. I dalje smo tiho u svojem srcu. Možete biti kreativni, dati još neku dobru želju. I onda naravno zaogrlimo i cijeli planet. Ne moramo razmišljati o tome više da su to pojedinačni ljudi. Da je sve ista energija, planet živi, sve biljke, životinje, čak i zemlja i more i vjetrovi. Sve vibrira i sve živi. Mi šaljamo jednu namjeru, pa neka sve to živi u miru i u sreći. Neka vibrira sa suosjećanjem. Smo dosta raširili pažnju i možemo polako vratiti se opet na sebe ovdje. Čisto hoćemo shvatiti da jednako možemo željeti inače dalekom i nepojmljivom ljubav isto kao što želimo i sebi i svojima najbližnjima. Osjetite svoje tijelo, osjetite kako sjedite u prostoru,
podlogu ispod sebe. Probajte i dalje ostati opuštenih ramena, opuštenog lica, sa pažnjom grudima i blago dišete u područje srca. Na koncu cijela ta planeta, cijeli taj svemir, to smo mi. Jednako tako želimo ljubav za sebe. Želimo da i naša priroda, priroda naše realnosti se manifestira na način na koji je namijenila kroz nas. Da imamo što manje otpora do stvari na koje teško pristajemo. I da što lakše otpustimo stvari na koje smo se vezali. Dišemo u svoje srce i dajemo mu tu snagu da otpusti. Generiramo isti mir, želimo i za sebe. Isto razumijevanje, želimo i da mi možemo razumjeti sebe i one oko nas. To možemo suosjećati se. Suosjećati znači zaista učiniti nešto za nekoga. Više nego sažaljevati. Sažaljevati ne trebamo. Ako možete odmah, pomognite. Sebi prvo. Slobodno dodajte još neku želju za sebe, što osjećate možda da nam u ovom trenutku treba. Neka imate razumijevanja, neka na najbolji način svo novo znanje koje dobijete upije se u vas baš ono što treba i tamo gdje treba da razumijete bolje. Da smo bliže istini. Dišemo u svoje srce, želimo za sebe isto mir, želimo zaštićenost. Želimo da je naše srce naš dom. Naše srce, mir u našem tijelu je zapravo najljepše mjesto gdje se možemo sakriti, gdje se možemo zaštititi. Ta sigurnost u samima sebi. To je jedna velika vrijednost i probamo to izgraditi s mirnim osjećajem u srcu, polaganog dok dišete u prsa. Budimo sebi svoj prijatelj, budimo nježni prema sebi. Zaželimo si to razumijevanje, da uvijek probamo biti opušteni. Da probamo pustiti mržnji, da se s njom ne identificiramo. Da ne vibriramo dugo u brizi ili u krivnji, nego da rađe vjerujemo ljubavi, povjerenju o sebe. Toliko koliko je naš život nama najvrijedniji, toliko su svima njihovi životi. Pozovimo se na to da razumijemo.
Neka zaista razumijemo. Neka razumijemo koja je priroda stvari. Neka ju prihvatimo. Neka smo sretni. Neka smo mirni. Neka budemo u trenutku što dulje možemo iz trenutka u trenutak prisutni. Prihvaćajući i druge ljude i stvari, situacije oko nas. Možete još kratko ostati disati u svoje srce. Zamislite, osjetite ono što još možda je potrebno da bi jednostavno mogli bolje prihvatiti i otpustiti. Da bi mogli iskrenije zahvaliti, iskrenije oprostiti sebi i drugima. I najljepše, probajte ostati u zahvalnosti. Toj velikoj vrijednosti koju imamo, a to je zahvalnost na samom životu. Na svemu što nas je do sad već naučilo da jesmo ovo što jesmo. I zahvalnost na onome što će tek doći. Da imamo povjerenja da to što će doći ćemo isto na neki način znati, prihvatiti i otpustiti. Znači, mirni smo, opuštenih ramena. I dalje probamo imati tu toplinu u srcu, mekoću, jedan ugodan osjećaj. Možemo vratiti ono naše najdraže biće i zagrliti ga u glavi, u srcu. Osjetimo tu toplinu, to dijeljenje zapravo, te želje. Ta podrška tom drugom biću da neka je zaista najtoplije, najugodnije što mu može biti. I to iz našeg srca izlazi. Probajte da to bude jedan ugodan, mekani osjećaj, uravnotežen. Osjetimo da ga grlimo s obje ruke, toplo ga stisnemo k sebi. Biće. Ok, sad uzmite malo dublje udah i izdah. Opustite lice. Ostanite sa malim osmijehom.